To može samo Total TV. Šta? Da ti nabaci sjajnu akciju. 12 mjeseci vrhunskog sporta i zabave za 5,90 eura. Kvalifikacije za svjetsko u fudbalu. Premier Liga, Bundesliga, Euroliga i još puno zabave. Uživaj na dva televizora bilo gdje u Crnoj Gori ili na omiljenom uređaju uz EON aplikaciju. A ako odmah uzmeš Total TV paket, dobijaš promotivno i Pink paket 24 mjeseca. Total TV.